U dvorište nam je došetao ovaj mladi galeb. Uopće nije bježao od nas, nije se bojao, dao se onako dotaknut, pomazit, a mi smo mu odmah dali vode koju je on popio. Došla je jedna crna maca koju uvijek hranimo vidjeti šta se događa. Kako je padala noć, on se popeo nama na terasu, mi smo mu tu dali još jesti, malo šunkice, malo ribe, dali smo mu još i piti i on je zapravo činio se skroz ok, iako ne razumijemo se u ptice i ne znamo zašto ne leti i što mu zapravo je. Sutra ću nazvati ornitološko društvo da vidim koji savjet mi mogu dati, a vi recite kako bi mu dali ime? Šime, Jura, Duje, koje je najbolje?